Drage metkovke i dragi metkovci, drage pjesnikinje, dragi pjesnici, drage mentorice, dragi mentori, svi koji slušate, meni je iznimno žao što nisam mogla biti s vama, iznimno drago što sam barem u ovom prvom dijelu rada sudjelovala i što sam vaše pjesme čitala zajedno sa svojim kolegicama Perinom Vukša-Nafat i kolegicom Marijom Malnar-Jurišić. To što nisam mogla biti blizu potaknulo me zapravo da ako već ne mogu vidjeti Neretvu, da onda barem vam se javim s jednog potoka, da barem budem uz neku vodu, da budem uz jedan prigorski stari melin i da vam otuda uputim par riječi. Dakle, neće svi među vama koji su pisali pjesme i koji sada pišu u osnovnoj i srednjoj školi postati pjesnici i pjesnikinje. Neki će od vas postati atomski fizičari, neki će od vas postati nuklearne biologinje, neki će postati dobri mesari, neki sjajni liječnici i liječnice, neki dobri profesori i profesorice. Međutim, svi vi postat ćete i bolji liječnici i bolji fizičari i fizičarke, matematičari i matematičarke, bolje nuklearne biologinje, bolji mesari i mesarice, upravo zato što ste u ovom trenutku pisali poeziju, postat ćete osjetljiviji za riječi, da to već jeste. To što pišete, dakle, na jeziku na kojem i govorite, taj tip organskog govora koji se onda koristi u poeziji, pa možda bismo se mogli pozvati na jedan davni disput koji su provodili Čiril i Metod, zapravo Čiril, ona sveta braća koja su u nekom trenutku morala dokazivati u Veneciji zašto govoriti na slavenskom jeziku, zašto prevesti na slavenski jezik, pa je sveti Čiril imao onaj sjajan argument da ako svaka ptica pjeva na svom jeziku, da bi onda bilo logično da i moliti i čitati, dakle, tekst mogu na svom jeziku. E sad, taj alibi nama odavno već nije potreban, pjesnicima i pjesnikinjama, pa i u onim vremenima u kojima još ni pismo nije postojalo, on poslije sigurno nije bio potreban jer su oni intuitivno govorili, oblikovali svoje pjesme upravo na organskim govorima. Međutim, možemo se možda pozvati na neke druge situacije. Recimo, kad je ono štokavska osnovica bila izabrana za standardni jezik, čakavci i kajkavci rekli su, a gdje smo ovdje ili gdje smo tu mi, pa su počeli pisati na svojim na nekim varijetetima u kojima su za osnovicu uzimali organski govor. Recimo od Matoševa Harastovačka nokturna, pa kasnije preko Nazora i drugih. Štokavci su nekako mislili da, eto, zato što im je jezik uzet za osnovicu standarda, oni možda i ne moraju to. Međutim, i među štokavcima bit će onih poput, na primjer, Ivana Babića, koji će jednu od svojih zbirki nazvati Zvizdani i napisati upravo na štokavskim govorima, a recimo meni se uvijek nekako činilo da recimo Jure Kaštelan, zatim Josip Kupačić, zatim Petar Gudelj, iako pišu uvjetno rečeno na standardnom govoru, u njihovim pjesmama se uvijek čuje okus, miris, sintagme upravo njihovih štokavskih organskih govora. U tom smislu ovoga se spominjem samo zato da bih mogla reći da nikad nijedan pjesnik i pjesnikinja nisu postali dobri ukoliko prije toga nisu pročitali vagon svojih prethodnika i prethodnica, i ja vam želim taj vagon da ga napunite, da ga vi čitate, a u ovom trenutku svim dobitnicima, ali ne samo njima, nego i svima koji su pisali, sastavljali, svim mentoricama koje su oko toga vodile računa, svim mentorima i onima koji će tek doći i budućim pjesnicima od srca čestitam.